Svjedoci smo sve bržeg, sve ubrzanijeg razvoja turizma u Dalmatinskoj Zagori, pa tako i u Dugopolju. Međutim, da bi se pomogli, da bi se turizam sve više razvijamo, trebamo i nekakve nove tehnologije, trebamo neke nove gadgete, trebamo neke nove stanice i upravo jedna takva je od danas ovdje u Dugopolju. Kako je uopće došlo do suradnje s ovim momcima i što će nam sve dobroga donijeti ovaj mobilni interpretacijski centar? Pa evo, do suradnje je došlo, momci su mene kontaktirali po prvoj prezentaciji, odnosno odmah nakon pobjede na poduzetničkom kampu u Solinu još 2015. godine, mene se projekt odmah svidio. Znali smo da nemamo dovoljno novca za takvu jednu napravu, međutim zainteresirala nas jer zaista nudi širok spektar usluga od punjenja mobilnih uređaja do internetskog signala koji je tu pokriven praktički sad ispred cijelog nogometnog stadiona do programskog sustava gdje imamo prezentaciju cjelokupne ponude i Dugopolja i okolice. Tako da zainteresirali smo se za projekt, zajedno sa momcima iz Chain Technologya prijavili ga na program inovacija Splitsko-dalmatinske županije i evo, ugledao je svjetlo dana. Kako to da se nalazi upravo ovdje ispred stadiona? Pa gledajte, ovdje je područje najvišeg cestovnog prometa, s obzirom da je glavna ulica koja ide kroz gospodarsku zonu nedaleko centra, sportski centar sa nogometnim stadionom, poslovnim prostorima, tu je i turistička zajednica, lokalna akcijska grupa, komunalna tvrtka, ali i brojni komercijalni sadržaj, a uz to imamo i 24 sata nadzor sa kamerama koje su pokrivene preko stadiona i unutar samog centra, tako da evo, logično je bilo da ga stavimo tu za prvi put tu ispred stadiona, a poslije se on može i premještati. Što ja sve mogu saznati o općini Dugopolj kad dođem u centar i taknem ovaj ekran? A evo, vidjeli ste kad smo imali prezentaciju, imamo kompletnu prirodnu baštinu, kulturnu baštinu Dugopolja i okolice, treba tako spomenuti, smještajne kapacitete, gastronomiju i komercijalne sadržaje unutar gospodarske zone Podi, tako da svi gosti koji ovdje dođu ili potrošiti novce u trgovinama, restoranima, eventualno naći nekakav smještaj. U ostalom, pokriveni smo i manifestacijama, ali vidjeli ste, imamo i video prezentacije od Špilje Vranjače, sportskog centra, do nekakvih događanja koje smo imali tu. Evo, spomenuli ste da će se moći u interpretacijskom centru saznati o manifestacijama. Proljeće nam je stiglo, sad će biti puno manifestacija. Što nas čeka u Dugopolju, što ćemo sve moći pročitati u interpretacijskom centru? Pa evo, samo ćemo se zadržati na ovih mjesec i pol koje nas čekaju. Krajem četvrtog mjeseca dječji nogometni turnir Dalmatinko Kup, koji će se osim Dugopolja održati u Klisu, Vranjicu i pod strani. Veliki dio nogometnih utakmica odvijat će se tu, međunarodne ekipe koje spavaju u Dugopolju. Sredina petog mjeseca tradicionalna biciklijada proljetna koju radimo sa BK klubom Timun iz Splita. I početkom šestog mjeseca cestovna biciklistička utrka Velika nagrada Dugopolja, tako da evo, za sada ćemo se zadržati na tome, pripremamo i sedmi i osmi mjesec i tako. A za sve nas koji možda nismo ovo zapamtili, osim na stranicama turističke zajednice, od sada možemo lijepo doći ovdje i sve pročitati. Tako je, ja se nadam da će sve biti zastupljeno. Što je to mobilni interpretacijski centar i uopće kako je došlo do njegovog nastanka? Mobilni interpretacijski centar je samoodrživni mobilni objekt koji na jednom mjestu pruža sve turističke informacije. Sama ideja se, začetak ideje je bio na završnoj godini studija Fakulteta elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje u Splitu, kada je kolega Akša Vidović došao na temu završnog rada samoodržive infostanice. Tada je to bila jedna mala zgodna djetelina sa informacijama koliko se prikupi solarne energije, a kasnije je to vremeno raslo nešto više. Cilj nam je bio na jednom mjestu ponuditi sve turističke informacije, znači smještaj, gastronomija, transport, prijevoz, kako doći zapravo i na taj način približiti ponudu posjetiteljima. Glavni razvoj je bio zapravo najznačajniji napredak se ostvario nakon pobjede na poduzetničkom kapu, kada smo samoodrživu infostanicu unaprijedili u mobilni interpretacijski centar. I evo jedan sada u Dugopolju. Kako je došlo do suradnje sa Dugopoljem? Pa glavni problem svakog poduzetnika početnika je financiranje. Znači, kako smoći sredstva za prvi prototip, ako je potrebno možda i za drugi. Mi smo kucali na sva vrata, normalno prvo u svojoj županiji, a onda i šire, i upravo su nam se vrata Dugopolja i Splitsko-dalmatinske županije otvorile. Tu smo pronašli kompromis sufinanciranja općina u kojoj ćemo imati priliku testirati uređaj i kasnije ga ostaviti, to je centar, a i županije koja podupire inovacije. I zapravo taj dva balans
županije Dugopolja i sve skupa nam omogućilo sredstva da razvijemo prototip. Bilo je to dugo vrijeme, dosta dugo je trajalo, bilo je tu i neočekivanih poteškoća i svega, no obje strane su nam stvarno pružile svu potporu i bile strpljive i zajedno smo surađivali, eto na kraju je mobilni interpretacijski centar došao Dugopolje. I što sve možemo kad uđemo u ovu vašu kućicu? Pa cilj je zapravo da možete sve što poželite, saznati gdje možete dobro pojesti, vidjeti na karti koliko vam je to udaljeno, vidjeti gdje možda, ako ste se odlučili prespavati u tom mjestu, gdje to možete, kakva je ponuda, kako kontaktirati te ljude, možete saznati, educirati se. Evo, imali smo primjer Špilje Vranjače gdje je edukativni video, gdje video gledate na karti kako doći do Vranjače, možete slušati o njoj, vidjeti što zapravo tu možete vidjeti, isplati li se ići, kako se kaže. U isto vrijeme dok to istražujete možete puniti svoj mobitel, možete ići na wireless, javiti se svojima kući. Znači, cilj je da kad dođete u tu stanicu, da su vam ruke odriješene, da mu saznate gdje sljedeće želite ići, što želite raditi i kako to raditi. I znači sljedeća etapa je još samo da ta stanica nauči ispeći kokoš i onda imamo sve. I onda je sve. Nek da kavu, kokoš i sve super. Splitsko-dalmatinska županija sufinancirala je ovaj projekt i to kroz program za potporu inovacija. Sad kada ste vidjeli sve to uživo, kako vam izgleda, nije vam sigurno žao što ste uložili? Nije, ali šta je ovo? Ovo je, recimo, mi imamo jedan projekt koji je već sada dosta razvijeno, to je pametna klupa, a ja osobno mislim da je ovo puta pet u odnosu na pametnu klupu, samo je pitanje vremena kad će se razviti kao pravi projekt, jer ono što smo imali ovaj mobilni interpretacijski centar, on je na jedan način mjesto na kojem se dobivaju sve informacije o određenom mjestu, informacije o uslugama na određenom području i ja se nadam da ćemo kroz više interpretacijskih ovih centara na području bilo naše županije ili Republike Hrvatske dobiti jedan pravi proizvod. Šta me posebno raduje u ovom projektu, što su već troje novozaposlenih ljudi, mi smo kroz projekt istraživanja razvoja i primjene inovacije željeli da određena inovacija dobije svoj komercijalni interes ili svoju komercijalnu mogućnost da na tržištu zauzme svoje mjesto i ovo je jedan izvanredan primjer kako jedna inovacija može doći na tržište. Kroz program financiranja poduzetnika početnika nastojali smo potaknuti osnivanje malih poduzeća ili obrta i preduvjet ili uvjet je bio da mora imati jednu novo zaposlenu osobu. Kroz ovaj program imamo sada već primjer rasta tog i takvog start-upa ili poduzetnika početnika, oni već sada zapošljavaju troje ljudi. Kroz informacije i razgovor sa mladim poduzetnicima vidimo da tu već postoji dostatan interes i ja se nadam da će oni u najskorije vrijeme zauzeti svoje mjesto na gospodarskoj karti Hrvatske, a i šire.